Добро дошли на каналу Jana Mystic, ja sam Jana. Danas ćemo staviti jedno pitanje, kakav je on i ona čovjek. Možemo izabrati iz tri grupe, jedan puta je to rozmarin je prva grupa, druga grupa je lavenda, a treća grupa je žalfija. Kakav je to čovjek? Može biti prijateljica, može biti šef, može biti neko koga hoćete u vašem životu, ali niste sigurni. Može biti sestra, može biti ne znam koga može biti, da vidite. Drugo daju i ljudi na van, drugačije se pokazuju, a više puta drugačije misliju i osjećaju. Hoćemo vidjeti kako je to u prvoj grupi. Nadam se da ste odlučili, inače zaostavite video. Ovdje imamo nekoga... Da. Ovdje je neko ko je pravedan. Ovdje misli neko uvijek da je pravedan, da promišlja prije nego što donese neke odluke. Misli kuda ide put, možda je neki šef u nekom poduzeću, možda je sudac, možda je neko ko ima svoj posao, ali razmišlja i prije nego što donese uvijek neku odluku i hoće uvijek i odluka da je pravedna. To je grupa 1 kako misli. Kako osjeća? Pun je toplih osjećaja, vjeran je, ima puno dati, ljubazan, topo čovjek, velikodušan i sa novcem i sa osjećajima, ima iskrene osjećaje i neko ko je... Stabilan u sebi, stabilan u njegovim osjećajima i prema drugima. I opet sve što je nekako loše, to odbija. Ovdje se opet vidi, uvijek je za pravdu, hoće biti pravedan i ne da napada od nigdje nepravednog. To je u njegovom srcu, sa time živi. Pravda je prva stvar i ljubavnost. Ljubaznost. Ovdje imamo kako to pokazuje, kako se iskazuje na van, kakav je čovjek, puno radi, rado radi, njemu se sviđa njegov posao, uživa u životu, sviđaju se njemu lijepe stvari, sviđa se njemu taj novac koji zarađuje i uživa u tome, ide na putovanja, dobro jede, dobro pije i drago mu je kada je u društvu i može i počastiti društvo. To znači ako ga imate za supruga i za šefa ili za prijatelja, on će uvijek dijeliti sa vama, uvijek ćete sa njim dobro proći. Ovdje imamo lavendu, nekako se zakačila. Druga grupa je neko da, koji uvijek teži za boljim životom, za novcem. Sve ono što nema ga opterećuje, misli na to, žaluje, može biti i depresivan, puno misli na to. U njegovoj glavi sve se vrti i oko novca, oko dobrog života, kako će to steći, zašto nema, i brine se zato što nema i misli valjda i previše, jer to ide do bolesti, znači do depresije, a to ne bi trebalo biti, nepotrebno je. U njegovom srcu je sreća. On je čovjek, on je prijatelj, on je vjeran, osjeća vjernost, osjeća sreću od svojih prijatelja,
I to je to u čemu on uživa, to je vjernost, vjernost i sreća sa vjernostom. To znači ako ovaj čovjek, ako ste se zaljubili u njega, budite sigurni da će vam biti vjeran. Jer vjera je za njega i prijateljstvo je to najveće u njegovom srcu na svijetu. Kako pokazuje na van? Na van ne pokazuje da je tužan, tuge, iako onda samo na kratko vrijeme. Uvijek izgleda da je zamišljen, da promišlja stvari od jedne strane na drugu stranu i pokazuje da ne može jednostavno donesti odluke. To je za grupu 2 sa žalfijom, sa Leventom, izvinite, sada idemo na grupu 3 sa žalfijom. Ovdje imamo jednog čovjeka koji nema kuću stabilnu, neko ko je na putu, neko ko je pravedan, ko je baš kavalir, gleda na njegovu sliku na van, ali taj čovjek neće nikada puno ostati u vašem životu. On je nestabilan, to zna i misli na to da nema kuće, da nema stabilnosti. To su njegove misli da je pravedan, da on bi mogao biti neki vojnik, neki policajac i neko ko ima neki odgovoran posao koji ga vodi stalno u neko drugo mjesto, možda i neku drugu zemlju i njemu misli na to da njemu nedostaje stabilnost. Tako misli on o sebi. U njegovom srcu teži za obiteljom, teži za ljudima koje voli, hoće da je njegova slika na van topla, da je dobar čovjek, da je uredan čovjek i da pokaže uvijek dobru sliku sam o sebi. Važna je njemu obitelj, ako vam je muž i prijatelj, da znate da česni za vama i da mu je žao. To je njemu žao da je obitelj iza njega, ali ne dopušta tu žalost. To on brzo opet stavi na stranu i veseli se na toplini njegove obitelji koju ima. Kako se pokazuje na van? Ima puno puta novih početka i od ljubavi ima prepreka. Prepreka, miješaju se treći ljudi ili je to i miješanje i prepreke mogu biti zbog njegovog posla, zbog njegovog putovanja jer je nestabilan i ovdje ima uvijek na novo problema sa ljudima koje voli. To je bilo to. Dragi moji, ovo je generalno čitanje, može biti za vas, možda nije. Nemojte se ljutiti ako niste nikoga našli ovdje unutra. Ako hoćete privatno čitanje, imate ispod videa moju email adresu. Upišite se u moj kanal aktivirajte zvono da ne pustite neki video od mene. Dajte mi komentare šta bi drugo htjeli vidjeti, kako vam se sviđalo. Da, pratite me i na Facebook i to je dole zapisano. To vam je to, dajte mi neki like i podijelite sa vašim prijateljima. Ja vas ostavljam za ovaj puta, želim vam sve najbolje, do drugi puta, vaša Jana Mistek.